Imao problema ovdje sa menjačem, ostao je bez prve brzine, vratio se doma, stavio serijsku brzinu i odvozio 9.6. Koliko čujem, sad još nemam provjerene informacije, ali kako se priča ovdje po kvartu, da je još uvijek ta serijska getriba na autu, tako da vidjet ćemo sad da će to uopće izdržati i koja će vremena biti u svakom slučaju. Evo, ugasili smo muziku da možete malo uživati u simfoniji i dalje smo kvalifikacijski vožnjama. Još jednom napominjemo, nakon kvalifikacija za aute slijede kvalifikacija za motori i odmah rejse za serijske klase motora. Dame i gospodo, Kona. Osam, 9, vrijeme Audija, ljudi moji, 8, 9. Evo ga tu sad na semaforu, 8.916, izlazna brzina 258 na sat. This